Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzvanici, dobro vam večer i dobrodošli na reviju zagrebačkih frizera Zagreb Hair Show. Večeras će vam frizeri predstaviti kolekcije za nadolazeću frizersku sezonu. Imamo i nekoliko gostiju, tako da će program večeras doista biti iznimno bogat i poticajan. Organizator današnjeg cijelodnevnog festivala Hair Fest inače je zagrebačka tvrtka Urban, koja je iz malog frizerskog obiteljskog tradicijskog obrta izrasla u jedinog hrvatskog izvoznika frizera, što vjerujem mnogim frizerima zapravo može biti poticaj za njihovu dobru frizersku priču. Urban izvozi cjelokupni koncept poslovanja salona, akademiju i proizvode za kosu koje proizvode sami po vlastitoj recepturi. Za sve to naravno bio je potreban predani rad, inzistiranje na kvaliteti, ustrajnost i vrhunska kreativnost. Poticaj frizerima na ustrajnost i kreativnost je i ovaj cijeli današnji dan, a posebice Zagreb Hair Show koji predstavlja sve one salone koji pokušavaju napraviti nešto više i zato ćemo ih i mi danas u tome podržati. No prije samog šova pozivam da vam se u ime domaćina obrati gospodin Ivan Obat, predsjednik Obrtničke komore Zagreba. Dobar večer svima. Mene morate pljeskati, ja nisam ni frizer. Ja sam samo učesnik jedan od malih da malo pojačamo logistiku. Uvažene dame i gospodo, dozvolite da vas pozdravim u ime Obrtničke komore grada Zagreba i svoje osobno ime. Odmah bih želio pozdraviti i sve učesnike ovdje, a naročito naše kolege frizere koji su došli, da ne kažemo, iz inostranstva, a i ovi naši koji su došli iz naših bližih susjednih zemalja i koji su uveličali ovu veliku manifestaciju. Ovakvu manifestaciju mislim da nije bilo još u Zagrebu. Iskoristit ću na kraju priliku da se zahvalim organizatoru, jer Zagreb, to samo može Zagreb napraviti, jer ima 1350 frizera u našoj sekciji, udruženje obrtnika grada Zagreba, gdje postoji sekcija frizera i jedna od najjačih i mislim da ovakve manifestacije ćemo i dalje podržavati. Ispričavamo se frizerima što nisu imali do sada ovakvu svoju reviju, što nisu imali manifestacije, jer ona krizna vremena kad su bila, nismo imali ta sredstva. Šta drugo reći nego zahvaliti svima učesnicima, zaželiti, ovi su i svoje pehare pobrali, oni su nažalost morali otići, žao nam je što nije s nama. Ja bi se ispred Obrtničke komore zahvalio organizatoru, naročito predsjednici ceha frizera grada Zagreba, gospođi Spomenki Krebs, da zaslužila je jedan veliki aplauz. Normalno i njezinim pomagačima koji su bili ovdje u organizaciji. Svega toga ne bi bilo da bi nije bilo našega Kreše Bezjaka, firme Urban, koja je uspjela u ovako velikom broju sakupiti da je prodefiliralo skoro 2000 učesnika, što gostiju, što učesnika ovdje kroz ovu dvoranu, mislim cijelu kuću. Ja ne bih duljio, iskoristio bih priliku da zahvalim našem gradonačelniku, da ga pozdravimo. Jer bez njega obrtnici ne bi bili u gradu Zagrebu ovo što jesu. Isto tako imamo jednu veliku logistiku i potporu grada Zagreba, gdje svaku našu manifestaciju i sve naša zbivanja što se tiče obrta u gradu Zagrebu, grad Zagreb podržava. Hvala lijepa i želim da do godine nas bude u većem broju i da će organizator najvjerojatnije imati pozitivne rezultate od ove manifestacije koja je ovdje. Hvala i živjeli.
Hvala najljepše gospodinu Obadu, a netko od zagrebačkih frizera bez sumnje se brine i uvijek da i naš gradonačelnik bude uvijek zgodan, uredan i fino pošišan i zato uopće nema sumnje da će nam se gradonačelnik Milan Bandić obratiti s radošću. Izvolite, gospodine Bandić. Hvala lijepo, Barbara. Dobra večer svima. Sve ja skupa lijepo pozdravljam. Molio bih vas jedan veliki pljesak za sve one koji su došli u naš glavni grad, a nisu iz grada Zagreba, jer Zagreb je uvijek bio dobar domaćin. Poštovani predsjedniče Obrtničke komore, gospodine Obad, predsjedniče Udruženja obrtnika, gospodine Crkvenac, gospođo Spomenka Krepc, prijatelju Zaneti, dragi frizeri. Drago mi je da po 4. put demonstrirate ono što najbolje što Zagreb ima. Ovaj 4. po redu modnu reviju frizera grada Zagreba. Hvala vam za sve ono što ne činite danas ovdje sa svojim prijateljima iz Hrvatske i van Hrvatske, nego ono što po evropskim i svjetskim metropolama demonstrirate kad su u pitanju zagrebački frizeri. Ja sam ponosan na vas, ponosan sam što sam trenutno gradonačelnik grada Zagreba koji ima najbolje frizere ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi. Jedan veliki pljesak za sve njih. I na koncu želim vam puno uspjeha, svima nagrađenima i onima najboljima izuzetne čestitke. I hvala organizatorima na ovoj prekrasnoj organizaciji i vidimo se do godine. Hvala vam i živjeli. Hvala gospodinu Bandiću, a sada, dame i gospodo, uživajmo zajedno. Počinje Zagreb Hair Show 2012. Prvi večeras Zgat Academy.
Slijedi Iggy Popović atelje Zagreb. Evo što nam je pripremio frizerski salon Andreas iz Zagreba.
Pozdravit ćemo i frizerski salon Tialu iz Velike Gorice. Slijedi nam frizerski salon Supernova Zagreb. Indestructible, ay no podrán destruirme. Indestructible, echa pa' allá, déjame en paz. Indestructible, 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 ese soy yo. Indestructible, algunas veces me asombro. Indestructible, pero
while. Shake it up. Shake it out, girl. Shake it. Bass. Hey. Shake it up. Shake it up. She makes me think of lightning and skies. Her name. She's sexy. How else is God supposed to write her name? She's sexy. She wants to move, but you're hogging her. You're guarding her. She wants to move. She wants to move, but you're hogging her. You're guarding her. Damn. Mister, look at your girl. She loves it. Look at her. I can see it in her eyes. She come here. Hope this lasts forever. Hey! Pozdravimo i goste ovogodišnjeg Zagreb Hair Showa, Ivanu Bajsić i Idea Academy iz Čakovca.
Predstavit će nam se i frizerski salon Kefa iz Zagreba.